predsjednicu Uprave Podravke. Drago mi je da su brojni projekti koje je vlada podupirala ovdje na području Koprivničko-križevačke županije u našem prvom mandatu, u drugom mandatu u tijeku. To prije svega mislim na sve aktivnosti koje su vezane za željezničku prugu, prugu koja povezuje Križevce i Koprivnicu i ide prema Mađarskoj granici. Isto tako aktivnosti vezane za izgradnju brze ceste od Križevaca prema Koprivnici, koja je ključna za razvoj gospodarstva Koprivnice i uopće sjevera Hrvatske, te isto tako napredak u aktivnostima aglomeracije koja se odnosi i na Koprivnicu, i na Križevce, i na Đurđevac. Pritom želim spomenuti da je promjenama zakona o financiranju lokalne i područne samouprave ovdje za županiju, za gradove, za općine povećani su prihodi za 60%, više od 100 milijuna kuna dodatnih prihoda, što se vidi i po aktivnostima svih jedinica lokalne samouprave. U mandatu naše vlade ugovoreno je 3 milijarde kuna europskih projekata, što je ključno za razvoj ovoga dijela Hrvatske, a više od 13.000 radnika dobilo je sve skupa na putem svojih poslodavaca onu naknadu od 4.000 kuna u vremenu krize, preko 105 milijuna kuna za sada. Ovo su rezultati za prošlu godinu jako dobri, kada se uzmacinina i Podravka, i Beluko, i Žito u Sloveniji, i operacije u Istri. Sve skupa dobit 247 milijuna kuna, 6.000 zaposlenih, prosječna plaća je 6.000 kuna, što je jako visoko s obzirom na strukturu. Zaposleni razvojni planovi, izvozno orijentirani, prepoznatljivost brendova, kvaliteta. Ono što je posebno bitno, da je dionica skočila u nekoliko mjeseci 2021. za više od 15%, da se radi na racionalizaciji poslovanja, da će radnici prosječno dobiti 400 kuna veću plaću za travanj, dakle početkom svibnja, te isto tako da je zdrava i da gleda kako plasirati proizvodnje srednje Europe, zapadne Europe i biti generator poslovanja u prehrambenoj industriji i poljoprivredi u Hrvatskoj. S te strane, važno je da je sa mnom ovdje i ministrica Vučković, koja je najavila niz novih mjera koje će biti korisne i za velike kompanije poput Podravke, a u skladu sa strategijom razvoja Hrvatske. Ozbiljnim i odgovornim ljudima i da se normalno nastavlja funkcioniranje isporuke lijekova našim zdravstvenim ustanovama. Kao što sam vam kazao, prošli tjedan isplaćeno 980 kuna, dio toga je otišao direktno na bolničkim ustanovama, dio toga je otišao ljekarnama, na kraju većina tih sredstava završila kod veledrogerija. Obavljaju se razgovori, mi ćemo pronaći rješenja koja će omogućiti normalnu isporuku lijekova i normalno funkcioniranje zdravstvenog sustava. A što se tiče obaveza, one će se rješavati u sljedećim kroz razgovori tjednima, ali svakako dio nešto i prije vrlo vjerojatno da zbog ovih rebalansa proračuna, a dio i nakon obaveza. Sve bolnice i sve zdravstvene ustanove dobiti lijekove, kad je riječ o određenoj vrsti posebno skupih lijekova, primjerice za onkološke pacijente, ministar Beroš je već našao rješenje. Na tome ja ne vidim tu osim pojedinih ovako publiciranih detalja da imamo nekakav sistemski problem. On ne postoji, on je više u eteru nego što je u realnosti.